Od samozvane ljevice do samozvane desnice. Kao pokvarene ploče. Stalno vrte iste priče. Fašizam, Tito, Pavelić, ustaše, partizani. Mediji prikazuju Hrvatsku kao neuspješnu, a istovremeno političare prikazuju kao uspješne. Od pokojnog Račana, Plenkovića, Milanovića, Tomaševića, Kalmete, Ivana Jakovčića, Slavka Linića ili Branka Bačića zvanog Crna torba. Sve su to navodno uspješni likovi. Današnji hrvatski političari su jako uspješni, od lijeva do desna, a rezultati im se vide u količini uvezenih poljoprivrednih proizvoda u Hrvatsku, u najvišoj inflaciji u Europi, u najvećem raseljavanju hrvatskog naroda od vremena kralja Aleksandra, u najnižem rejtingu hrvatskih sveučilišta u zadnjih 100 godina i u činjenici da 75% mladih želi napustiti Hrvatsku. Ove činjenice su osobna iskaznica današnje političke vrhuške. Zato nas podržite kako bismo od ponižene i zlostavljane Hrvatske stvorili uspješnu i uređenu Hrvatsku.